Dobar vam večer, poštovani. Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije. Evo što smo vam pripremili. Samo ako projekt gospodarskog centra nije spreman za realizaciju u zakonskom roku, sredstva se preusmjeravaju, zaključeno na sjednici Upravljačkog odbora Urbane aglomeracije Osijek. Ministar Banožić potvrdio kako država ima za cilj privatizaciju tvornice obuće Borovo i Luke Vukovar. Vukovar udarovao sportski dom i igralište u Borovu naselju. I peta osoba s područja Osječko-baranjske županije testirana na koronavirus nije zaražena. Struka i dalje poziva na odgovorno ponašanje i prevenciju. Svih 16 prisutnih partnera je na 15. sjednici Upravljačkog vijeća Urbane aglomeracije Osijek jednoglasno donijelo odluku o prijavi projekata dogradnje Biosa i razvoja poduzetničke zone Kneževi Vinogradi pod uvjetom da projekt gospodarskog centra nije spreman za realizaciju u zakonskom roku. Stoga je sve do sada iskomunicirano od strane ruralnih pučista bezočna laž. Zajednički je to zaključak članova Urbane aglomeracije Osijek koji su u krnjem sastavu održali 17. sjednicu Upravljačkog odbora. Tog 28. siječnja ruke svih 16 prisutnih na 15. sjednici Upravljačkog odbora Urbane aglomeracije Osijek bile su u zraku kao jednoglasna potvrda odluke da se na listu strateških prioriteta uvrste dva već pripremljena projekta. I to zbog bojazni kako sva potrebna dokumentacija za projekt gospodarskog centra možda neće biti dovršena na vrijeme. Ta odluka s 15. sjednice jednoglasno je s 14 glasova potvrđena i na glasanju o zapisniku na idućoj 16. sjednici. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije dalo je rok 15. siječnja svim aglomeracijama, pa tako i urbanoj aglomeraciji Osijek, da do 15. siječnja dostavi svu dokumentaciju, tehničku dokumentaciju za projekte koje smo prijavili. Nažalost, Osječko-baranjska županija dan prije isteka toga roka dostavila je informaciju da je za projekt, zajednički projekt grada Osijeka i Osječko-baranjske županije, projekt gospodarskog centra, izrada tehničko-projektne dokumentacije i studijske dokumentacije u tijeku. Gospodarski centar ide neupitno za još neutrošenih, neprijavljenih 12,5 miliona kuna, predlažu se 4 strateška projekta. Ako iz bilo kojeg razloga dođe u pitanje gospodarski centar, tada će ići Bios Osijek i Kneževi Vinogradi. Ovo je jedina i prava istina. No između 16. i 17. sjednice dogodilo se sve ono o čemu smo imali prilike čitati i slušati posljednjih dana. Raskol u Upravljačkom odboru Urbane aglomeracije zbog navodnog odustajanja od gospodarskog centra. S jedne strane našli su se predstavnici općina, a s druge strane gradova Osijeka, Belišća i Valpova te općine Čepin. I ne može nikad ruralni puč srušiti jednu urbanu cjelinu, pa makar dolazio ili iz Antunovca ili iz Punitovaca. Zato se danas zahvaljujem ovim prijateljima koji su prepoznali ulogu grada Osijeka, koji se nije ovdje postavljao kao nikakva posebna moć, nego kao središte u kojem je dijalog odlučivao o tome ko će se natjecati na koji natječaj. Tako su iz Osječke gradske uprave odgovorili suprotstavljenim članovima Upravljačkog odbora koji su zamjerili i neravnopravan položaj unutar aglomeracije. Nisam mogao vjerovat da ovakve laži iznose ljudi koji su sjedili ovdje, ali još više, i to moram apostrofirati, da glasnogovornik ili glasnogovornica toga bude načelnica općine Punitovci, gospođa Jasna Matković, koja uzgred rečeno, koliko je meni poznato, ispričavam se ako ću pogriješiti, kao načelnica općine Punitovci za svo vrijeme postojanja urbane aglomeracije nije prijavila niti jedan jedini projekt. Neki nisu usvojili abecedu, novac se ne dobije, za novac se i dalje natječe, novac se odobrava za projekte. Nevjerojatno mi je da se čudi da imamo natječaje u okviru ITU programa, da netko za te iste natječaje mora pripremiti projektnu dokumentaciju, da cijeli proces nosi obaveze, ne samo prava.
Raskol je ispoljio i 217. sjednice upravljačkog odbora, ovu današnju i jednu prije desetak dana, na kojoj su predstavnici općina smijenili predsjednika odbora Ivana Vrkića. Za današnje aktere dileme nema, sve donesene odluke potpuno su nezakonite. Sporazumom je jasno definirano da je predsjednik upravljačkog odbora Urbana aglomeracija Osijek gradonačelnik grada koji je nositelj urbana aglomeracija, a to je u ovom slučaju gospodin Vrkić. Dakle, sve ono što se događalo prije nekoliko dana u županiji jest nelegitimno i nelegalno. I to mora biti svima jasno, a to će se na kraju krajeva kasnije utvrditi. Kako su strateški projekti već pripremljeni i potvrđeni za ovogodišnje programsko razdoblje, današnji akteri tvrde kako nema potrebe za novim sjednicama upravljačkog odbora, pošto kvoruma i onako više nema. Nakon svega, gorak okus i osjećaj neugode i kod običnog promatrača. I nama je žao što se u Hrvatskoj događa, ono što se događa u Osijeku događa se i u Hrvatskoj. To je razlog zašto razmišljamo, hoćemo li se dalje žaliti. Jer županija se ponaša kao da je ministarstvo, nije ni ministarstvo najvažnija. Najvažnija je Europska komisija koja to predlaže, koja je to organizirala i nosioci razvoja u Europi su gradovi, a ne sela i županije. Moram reći, evo, iz pozicije predsjednika Partnerskog vijeća da sam razočaran na načinom na koji, ajmo reći, završava jedna jako lijepa priča. Jedna priča koja je i funkcionira dogovorom i na kraju krajeva mislim da dogovorom, odnosno međusobnim razumijenjem, treba završiti. Mislim da će prije svega grad Osijek kao nositelj strategije morati razmisliti o obuhvatu, odnosno koji je to obuhvat s kojima grad Osijek može u budućnosti surađivati. Ne računajući javne i poduzeće od strateškog značaja, država je većinski vlasnik u 21 tvrtki, dok manjinske udjele ima u 339 poduzeća. Kakav je država gospodar na istoku Hrvatske, provjerio je ministar državne imovine Mario Banožić, te potvrdio kako država ima za cilj privatizaciju tvornice obuće Borovo i luke Vukovar. Ministar Banožić ovom je prigodom darovao gradu Vukovaru sportski dom i igralište u Borovu naselju, procijenjene na 4 milijuna i 150 tisuća kuna. Pune ruke posla za radnice u tvornici obuće Borovo, no nekadašnji gigant već godinama muku muči s gubicima, a u pomoći s milijunskim iznosima uskakala i država. Sada je tvrtka likvidna, a prošlu godinu su završili čak i u plusu. Za opstanak Borova država je do sada nekoliko puta jamčila svojom imovinom. Riječ je o kreditima koji su poznati, dva kredita, jedan je 46 milijuna kuna i drugi 46 milijuna kuna, s tim da smo jedan imali kod Croatia banke koji je uskoro izlazi njegov dio. Za oba dva je Republika Hrvatska dala jamstva u dionicama drugih trgovačkih društava, tako da evo, ono što je sada bitno za ovaj prvi kredit, vidjeti na koji način ćemo to riješiti. 2019. po našim projekcijama, a trebale bi biti stvarne, završili smo sa pozitivnim rezultatom od 160 tisuća kuna. Znači u plusu smo, da. Ne računajući javna i poduzeća od strateškog značaja, država je većinski vlasnik u 21 tvrtki, dok manjinske udjele ima u 339 poduzeća. Krajnji cilj restrukturiranja Borova je privatizacija. Prije svega kratkoročno da se vide na koji način dosadašnje intervencije države koje su dogodile unutar Borova, govorim ova dva velika kredita kojima je već se upoznati, na koji će se način oni zatvoriti, a od druge strane govorimo o nekakvim srednjoročnim ciljevima koji se prije svega odnosi na povećanje opsega proizvodnje i treći koji bi se odnosio na privlačenje strateških partnera. I dok Borovo tek treba pripremiti za privatizaciju, Luka Vukovar ove bi godine trebala krenuti u traženje novog vlasnika. I možemo zaključiti da ovdje postoje nekoliko ograničavajućih faktora. Prvi svega to je trajanje koncesije koje trenutno Luka Vukovar ima u ovom trenutku, znači do 2026. godine. Također tu su jedan od limitirajućih faktora upravo prostorni plan koji je donesen na ovom području. I treće, ono što moramo iskazati, to su jako dobri poslovni rezultati gdje kao vlasnik Republika Hrvatska i predstavnici Centra za strukturiranje prodaju su istaknuli kao jedan od porasta. Naime, sa imenovanjem nove uprave od 2018. godine bitno su se promijenili pokazatelji, tako da evo, jednostavno još sve treba dobro izračunati. Luka Vukovar među rijetkim i riječnim lukama koje su plovne cijele godine, a dobro poslovanje rezultat je i činjenice da se nalazi na više važnih hrvatskih i europskih prometnih koridora. 2018. godina je završena sa 341 tisućom tona, što je porast na 2017. godinu od gotovo 37%.
Dakle, 2019. godina je završena sa 5% povećanja prometa, sa gotovo 360 tisuća tona i 11% financijski. Prva dva mjeseca ove godine je povećanje znatno, opet 22%. Ministar Banožić ovom je prigodom darovao i gradu Vukovaru sportski dom i igralište u Borovu naselju. Riječ je o nekretnini koja je poprilično devastirana još od ratnih dejstava i naprosto zuba vremena koji su uzeli svoje, ali je važna iz aspekta što naravno da nam je cilj kao gradu, taj jedan nesređeni dio grada koji je zbog svog derutnog izgleda i predstavlja opasnost po zdravlje, dovesti, dati mu jedan primjeren izgled i staviti ga u funkciju. Riječ je o sportskom igralištu i sportskom domu, ukupne vrijednosti 4,1 milijun kuna. Time pokazujemo praksu da Ministarstvo državne imovine, kako u Vukovarsko-srijemskoj županiji, tako i ostalim županijama, aktivno sudjeluje u prenosu vlasništva državne imovine za koje jedinice lokalne samouprave pokažu interes za daljnjim ulaganjem investicijom. Ovaj ugovor tek jedan je u nizu kojima je na području Vukovarsko-srijemske županije kroz 16 ugovora poklonjena imovina vrijedna 147 milijuna kuna. I pet osoba s područja Osječko-baranjske županije testirana na koronavirus nije zaražena. Struka i dalje podsjeća kako je ključ borbe protiv koronavirusa u prevenciji, odnosno samokontroli. Kada je u pitanju Osječko-baranjska županija, novosti nema. Pripravnost svih službi je na visokoj razini, a sjednica stožera civilne zaštite održana je s načelnicima stožera jedinica lokalnih samouprava kako bi ih izvijestili o aktualnoj situaciji. Razloga za paniku i dalje nema, no za oprez i razumno ponašanje svakako da ima. Glavna je to poruka iz današnje pete sjednice stožera civilne zaštite održane po preporuci nacionalnog stožera. Odgovorno ponašanje građana koji borave na područjima na kojima je zabilježen virus jedan je od razloga malog broja oboljelih u Hrvatskoj. Jedan takav primjer zabilježen je u Osijeku. Sinoć smo zaprimili jednog bolesnika koji je prije 3 dana doputovao iz Italije. I imam dobru vijest i za sebe i za sve vas, on je negativan. Riječ je o petoj osobi koja se javila našoj epidemiološkoj službi, čiji su rezultati, kao i kod prethodnika, dakle negativni. Ako dolazimo iz ugroženog područja i ako postoji mogućnost da smo se tamo inficirali i dobijemo temperaturu, onda se javljamo nadležnoj epidemiološkoj službi koja će takvog bolesnika uputiti u bolnicu jer osobu koja je boravila u ugroženom području nužno je testirati. Vrijeme provedeno kod kuće prije testiranja svakako treba provesti u izolaciji. Dalje i od svojih starijih ukućana pa i od djece maksimalno neka se izoliraju i na taj način će spriječiti daljnje širenje ove bolesti. Oni s respiratornim tegobama kašljati i kihati trebaju u maramicu ili svoj lakat kako bi se spriječilo širenje virusa, bilo korone ili bilo kojeg drugog. A za sve je ključna higijena, odnosno redovito pranje ruku i dezinfekcija. Vodom i sapunom, a ne vlažnim maramicama. Prati ruke, jer svagdje gdje našim kihanjem, govorom i šmrcanjem stigne kapljica koja sadrži virus, virus može ostati duže vrijeme u toj kapljici, pa ćemo mi našim rukama ga prenijeti do svojih usta. Dakle, prekinuti put prijenosa i širenja infekcije rukama i sve što unosimo u usta unosimo čistim rukama. Također je bitna i higijena prostora u kojem boravimo, bilo da je riječ o domu ili radnome mjestu. Situacija je za sada u potpunosti pod kontrolom i kada je riječ o Osječko-baranjskoj županiji, novosti nema. Sve su službe spremne i slijede se upute nacionalnog stožera. Vidjeli ste da će vjerojatno nacionalni stožer procijeniti da će javna okupljanja od 1000 pa više ljudi vjerojatno zabraniti da se neće dozvoliti. Za sada to još nemamo, a sve ovo drugo koristimo da u preventivnom smislu napravimo što više, da svi čelnici budu obaviješteni o tome što činimo i radimo. Iako većih razmjera zaraze kod naših susjeda nema, ipak su provedene i određene mjere po pitanju graničnih prijelaza. Da se provede edukacija sa zdravstvenim kadrom, kako po domovima zdravlja, tako i u kliničkom bolničkom centru. Naputak da se provede edukacija sa carinicima i ljudima koji su prvi u doticaju sa ljudima koji možda dolaze sa zaraženih područja. To sve činimo i radimo i rekao bi da jedan normalan hodogram i slijed koji zadaje nacionalni stožer, ovaj naš stožer civilne zaštite Osječko-baranjske županije, provodi bez ikakvih problema.
Sanitarnih punktova na našim graničnim prijelazima za sad nema. Ali svaki carinski prelaz ima posebnu kantu za zbrinjavanje otpada kao što su rukavice, maske i sve ono što može biti problem. Postoji služba koja to zbrinjava na adekvatan način. Prema tome, za sada smo još u jednom, rekao bih, onako preventivnom režimu i nema nikakvih izvanrednih akcija. Iako kod nas nema zaraženih, čini se kako zdravstvena kriza uzima danak. Naime, kako saznajemo, u turističkoj zajednici Osječko-baranjske županije osjeti se pad i bookinga u odnosu na ožujak prošle godine, a i dolazi do otkazivanja dijela konferencija. Znamo li da je početak godine bio 20% bolji od prošle, čini se kako će i kontinent osjetiti posljedice svjetske pandemije. Studenti kolegija Ekonomska politika na Pravnom fakultetu u Osijeku posjetili su Hrvatsku gospodarsku komoru, Županijsku komoru Osijek. Tom prilikom održana je prezentacija poslovanja komore, a upoznali su ih i s njenim osnovnim zadacima te uslugama koje pruža svojim članicama, kao i ulozi i značaju Hrvatske gospodarske komore u radu i životu pravnika. Predstavnici HGK Županijske komore Osijek studentima Pravnog fakulteta pokušali su na najbolji način opisati i dočarati rad komore kako bi već sada napravili poveznicu s realnim sektorom, iako su još u studentskim klupama. U pravilu, evo, jedan puta godišnje dolaze nam i studenti Pravnog fakulteta. Mi njima tom prigodom pokušavamo prikazati usluge komore, odnosno ono što radi prema svojim poduzetnicima, što bi jednog dana moglo biti i u sferi njihovog posla. Mislim da je zanimljivo zapravo onaj dio koji se odnosi na usluge, odnosno na aktivnost komore u promatranju procjenaka učinaka propisa. Županijska komora u Osijeku ima dugogodišnju suradnju sa svim sastavnicama sveučilišta, a studenti se uvijek rado odazovu ovakvim predavanjima. Ja vjerujem da u stvari ovako podržavajuće institucije kao što je to Hrvatska gospodarska komora i mnoštvo drugih koji, nažalost, s obzirom na obujam onoga što trebamo u sklopu gradiva odraditi, zaista niti ne stignemo sve obići, ali evo, mi smo izabrali Hrvatsku gospodarsku komoru, to su nam i susjedi, a s druge strane da bi pravni fakultet i studenti Pravnog fakulteta u stvari uvidjeli koja je plejada njihovih mogućnosti zapošljavanja nakon završenog Pravnog fakulteta. Ono što bi ih kao pravnike trebalo više zaintrigirati jesu ipak aktivnosti sudišta koje ima komora. To je centar za mirenje, sud časti i stalno izbrano sudište pri HGK koji zapravo rješavaju i u trgovačkim sporovima, a sud časti i u sporovima potrošača. Predstavljena im je i digitalna komora, projekt koji je krenuo prije 2 godine, a sada je pri kraju. I htjeli smo sad studentima malo da vide, jer sam projekt nije predviđen samo za članice komore, nego i za javne ustanove, za institucije, ali i za fizičke osobe, odnosno puno podataka može svako naći na njoj. U Centru za kulturu Sigmund Romberg u Belišću tradicionalno je obilježen Dan žena. Važnost ovoga dana Belišće poštuje već desetljećima, a ovoga puta žene su uživale u raznolikom glazbenom programu. Sudjelovao je zabavni orkestar amatersko kazališta Belišće te razni solisti, a večer je upotpunilo i muško pjevačko društvo Belami. Grad Belišće ponovno je učinio Međunarodni dan žena posebnim. U prepunoj dvorani amaterskog kazališta Belišće upriličen je zabavno-glazbeni program s orkestrom kazališta, solistima te muškim pjevačkim društvom Belami. To je ovako jedan kolaž raznih glazbenih brojeva, sve redom. To su prigodne pjesme koje na ovaj ili onaj način zapravo i veličaju ženu kao osobu, poručuju nekakve prekrasne poruke, jer je naravno u publici je gotovo u većini ženska publika i to je iz godine u godinu zaista, zaista posjećen program. Ovaj puta program upotpunjen i čestitkama u obliku videa. Na raznim lokacijama u Belišću snimili smo unaprijed izjave, poruke, čestitke Belišćana, onako slučajnih prolaznika. Bili smo u dječjem vrtiću Maslačak. Važnost Dana žena je Belišće poštuje već desetljećima i obilježava ga na poseban način, ističući koliko je važno imati ih u različitim područjima djelovanja u gradu. Kad je u pitanju i grad i gradske institucije, na čelu 9 naših gradskih institucija nalazi se 5 žena i 4 muškarca. U našoj gradskoj upravi koja broji ukupno 28 službenika i službenica,
20 su žene, 8 su muškarci. U gradskoj upravi Beliša ima ukupno 5 upravnih odjela i svih 5 upravnih odjela vode žene. Iako je svaki posao donosi svoje izazove, nije tajna da se žene i muškarci različito s tim nose. Možda su žene ponekad takve da više pozornosti pridaju detaljima, što je možda u kulturi ovako dosta bitno, ali ne kažem naravno da i muškarci ne pridaju pozornost detaljima, ali mislim da žene imaju tu jednu suosjećajnost i onako možda i nekakvu intuiciju koja zapravo ih nekako onda i vodi. Gradonačelnik Dinko Burić svim je pripadnicama ljepšeg spola čestitao Dan žena. Sa željom, kako se to vrlo često kaže, a zaista to govorimo iz srca i svaki put to iznosimo, sa željom da poštovanje i ljubav koju žene zavrijeđuju, da ih to poštovanje i ljubav prate u sve dane svake godine i u sve dane njihovog života. Rukometaši našičkog Nexa pretrpjeli su domaći poraz od skopskog Vardara u prvom susretu četvrtfinala do igravanja regionalne SEHA lige rezultatom 30-31. Našičani su već u prvom poluvremenu olako ispustili prednost od 3 pogotka i na odmor se otišlo s izjednačenim omjerom 15-15. I polovinom drugog poluvremena domaćini su stekli najveću prednost od 4 pogotka, ali su iskusniji gosti uspjeli preokrenuti omjer i na kraju slaviti s jednim pogotkom prednosti. Najefikasniji kod Nexa bio je Pešić sa 7, a kod Vardara Dibirov sa 12 postignutih pogodaka. Uzvratni susret četvrtfinala SEHA lige između istih suparnika na rasporedu je u nedjelju 15. ožujka u Skopju. Sutra će prije podne proteći uz djelomice sunčano vrijeme, ponegdje uz malo kiše, dok će popodne biti više sunca. Vjetar će biti slab u Slavoniji, umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnje temperature zraka kreteće se između -1 i 4 Celzijeva, a najviše dnevne bit će od 9 do 14 stupnjeva. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovaj dnevnik. Budite ponovno i sutra s nama. Do tada, lijep pozdrav!